Čak 14 osoba izgubilo je život u prometnim nesrećama koje su se u prvih 6 mjeseci ove godine dogodile na području Primorsko-goranske županije. Lani je u istom razdoblju bilo 7 poginulih. Najviše zabrinjava što je od 14 smrtno stradalih čak 6 pješaka. 3 u naseljenim mjestima, 2 na autocestama gdje pješaci uopće ne bi trebali biti i 1 na državnoj cesti. Zabrinjava i uzrok smrtnog stradavanja. U 2 slučaja smo imali izuzetno visoke koncentracije alkohola kod samih pješaka, gotovo teško pijano stanje na autocestama i ovaj zadnji slučaj isto na državnoj cesti gdje je pješak gotovo pa skočio vozaču teretnog vozila pod kamion. Svaka nesreća se analizira. Ove nesreće koje smo zabilježili u naseljenim mjestima, tu smo napravili izvide u Liburnijskoj ulici gdje smo imali smrtno stradavanje 2 pješakinje, odnosno 2 pješaka u vrlo kratkom periodu i tu ćemo vjerojatno poduzeti neke korektivne zahvate zajedno sa vlasnicima ceste. Tako će se u Liburnijskoj ulici na Kantridi postaviti zaštitna ograda. Na sjednici Županijskog savjeta za sigurnost prometa predstavljen je i novi uređaj automatskog sustava kontrole poštivanja semafora i brzine pod nazivom Kordom MKL. To je sustav koji nadzire i brzinu kretanja vozila i prolazak kroz crveno svjetlo, nepropisno prestrojavanje, nepropisno preticanje, ugrožavanje pješaka. Niz funkcionalnosti ima uređaj, tako da ćemo ga u dogovoru sa Županijskim savjetom za sigurnost prometa na cestama instalirati na jednom raskrižju na području Rijeke i onda ćemo vidjeti efekte. Rijeka će tako prva u Hrvatskoj imati ovakav sustav nadzora. On ima i video nadzor i slika, ima jednu kameru sa prednje strane raskrižja, drugu. Dakle, jedna kamera na ulasku u raskrižje, druga na izlasku iz raskrižja. Ne mora biti povezan sa kontrolerom semafora, nego automatski sam uređaj prepoznaje kad je na semaforu crveno, kad je zeleno svjetlo. Uređaj ima dozvolu za poduzimanje represivnih mjera. Dakle, uređaj će sam prepoznavati prekršaje i fotografirati ih. A policija će na osnovu toga moći pisati i kazne.